Lijepo pozdravljam. Izuzetna mi je čast da danas predstavim našeg novog saborskog zastupnika, Mišić Predraga, Peđu, mog prijatelja, našeg prijatelja, suborca i 91. godine. On će biti zamjena za ministra Ivana Šipića, dolazi na njegovo mjesto i mislim da će opravdati svoj dolazak u Hrvatski sabor. U to sam siguran. Htio bih samo reći, evo, da ovdje četiri čovjeka koja stoje pred vama su heroji Domovinskog rata i da smo sigurni da ćemo braniti vrijednosti one koje smo branili 91. godine. To je demokracija, to je sloboda, to je boljitak hrvatskog naroda, da ćemo sigurno znati braniti i u sabornici i da poručimo hrvatskom narodu kako smo onda znali biti na braniku domovine, tako ćemo biti i danas. Ja bih sad, evo, pustio gospodinu Predragu Mišiću da vam se predstavi, a poslije slobodno ste pitanja koje god hoćete, o čemu god hoćete. Hvala lijepo.